okviru druge malo nogometne lige Sjever. Minulog vikenda odigrano je peto kolo, a visočki malonogometaši bili su slobodni. U odigranim susretima postignuti su sljedeći rezultati. Malonogometni klub Sveti Ivo i Biljmar odigrali su 6:2, Klanac Maglaj 4:2, a Bosna Kompred i Libero 8:4. Na liderskoj poziciji je trenutno Biljmar sa 9 osvojenih bodova koliko ima i malonogometni klub Sveti Ivo. Visočki malonogometaši su na trećem mjestu sa 7 osvojenih bodova. Po 6 imaju Libero, Bosna i Klanac. Posljednji je Maglaj sa samo jednim uknjiženim bodom. U 6. kolu koje se igra u vikendu što je pred nama, visočki malonogometaši Galaktikosa ugostit će Libero. U Maglaju se sastaju Maglaj i Bosna Komprad, u Novoj Bili Biljmar i Klanac, a slobodna je malonogometna ekipa Svetog Ive.